E sad, kad smo već kod javljanja, kod Vatoslava Lesinskog, kod Dvorane, kod Zagreba, sad malo upoznajemo i ovaj naš glavni grad, a sad ćemo upoznati i cijelu zemlju za one koji ne znaju. Pa trebamo to činiti. Toliko nam je lijepa naša Hrvatska, na toliko malo prostora, toliko različitosti. Skloni smo misliti da je negdje vani, izvan Hrvatske, sve najljepše, ali toliko je toga neotkrivenoga i toga što još uvijek moramo svi mi prvo domaći proći, pa tek onda nuditi svijetu. I zato pozdravljamo projekt Upoznaj svoju zemlju, projekt besplatnih razgleda s turističkim vodičima koji će se u više od 40 hrvatskih gradova odvijati sutra 15. siječnja. Naše su gošće Kristina Nujić-Prka, predsjednica Zajednice društava turističkih vodiča Hrvatske. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli. I Ivančica Šebalj, turistički vodič. To je vodičkinja, je li tako? Dobro jutro i vama. Dobro, dobro nam došli. Gospođo Šebalj, vi ste iz Karlovca, jel? Tako je. Dobro. Vi ste ovaj vodič koji vodi po Hrvatskoj ili se bavite i onim da vodite grupe izvan? Ja sam prvenstveno bila nekada turistički pratitelj, sada voditelj putovanja, a zadnjih 10 godina sam licencirana za 4 hrvatske županije. Je vam ljepše ovo kod nas voditi stranice? Ja uvijek volim voditi Hrvatsku, zato što to znači da uvijek upoznajem nešto novo u svojoj zemlji i da mogu pokazati koliko je moja zemlja lijepa. Ali dobro je poznavati i ono van. Ne, apsolutno. Nismo mi protiv putovanja van Hrvatske, ali samo kažem. Samo da bi se vratio doma i vidio da je doma ljepše. Upravo tako, ali za mlade osobe bi to zbilja, imamo još puno toga neotkrivenog. Ovaj projekt davno ste počeli planirati da bi sad konačno došao do realizacije. Ne, zapravo već ga realiziramo od 2018. godine. Prve godine smo zapravo došli na ideju da ga organiziramo tako da našim sugrađanima pokažemo kolika je vrijednost i kolika je važnost turističkih vodiča za ugled zemlje u svijetu. Tako da je ovaj dan, dakle povodom dana međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, bio uistinu prigodan. Naime, ne znam koliko su naši sugrađani upoznati, ali suočeni smo sa otvaranjem tržišta i to na način da Europska komisija inzistira da otvorimo tržište na način da nam strani turistički vodiči bez dana edukacije o našoj zemlji mogu voditi po našoj zemlji, osim na zaštićenim lokalitetima koji su za nas od iznimne vrijednosti, tako da je upravo u tijeku i donošenje pravilnika o zaštićenim lokalitetima, kao zaštitite i o edukaciji. Sve. Da, zaštitite da ne mogu doći. Naime, vi ste trebali, sad ste rekli, imati licencu za 3, 4 ili koliko već imate županija, vi, a možda neko ima za jednu ili više, a sad će doći neko izvana i počet će voditi po Hrvatskoj bez ikakvih licenci. Upravo to. Dakle, mi smo suočeni s tim od 2015. godine, tako da jedino zapravo isključivo zahvaljujući zajedništvu svih mojih kolega, dakle, mi ovdje ne govorimo samo u ovom trenutku više od 50 gradova, već o nizu mojih kolega koji su volonteri. Dakle, recimo u Splitu imamo 15 vodiča koji su se javili kao dragovoljci, jer očekujemo, baš dragovoljci mogu tako reći, volonteri, jer očekujemo veliki broj naših sugrađana. Dakle, već prve godine kad su naša očekivanja bila jako skromna, bili smo iznenađeni upravo zahvaljujući vama, medijima i vašoj velikoj podršci i također podršci Hrvatske turističke zajednice. Dakle, broj sugrađana je bio ogroman, jako velik, tako da je sljedeća godina on bio još veći, a zatim nas je zaustavila pandemija, ali evo sada se, evo, nadam se, vraćamo u punom sjaju. Tako je. Vi ste rekli 50 gradova, ne 40. 51 grad, da, točno. Velika brojka. Gdje ćemo se naći? Gdje je dogovor? U Zagrebu ispod sata, pretpostavljam, na trgu. Da, dogovor je u samim centrima gradova, tamo gdje je ljudima poznato, gdje inače počinju razgledi gradova. U Karlovcu će biti kod paviljona Kacler, odnosno na početku velike promenade, i u Dugoresi, koja također pripada pod Karlovačku županiju, a također imamo vodiče udruzi Bastion i Odande. Tamo također počinje u centru grada, tako da svi znaju kamo trebaju doći. Popis gradova gdje ćemo pronaći? Dakle, popis gradova možete pronaći na našoj Facebook stranici koja se zove Croatian Tourist Guides Association i također na svim lokalnim stranicama, dakle stranicama lokalnih turističkih zajednica koji su naši uistinu partneri, uključujući naravno i niz drugih udruga, pri čemu moram istaknuti, na primjer, povijesnu postrojbu Kliških uskoka, pa čak evo recimo udruga veterana 4. gardijske brigade nam je pomaže pri izradi jednog promotivnog, zapravo, možemo reći, videa. Dobro, sad kako će to izgledati? Ljudi dođu sami od sebe, posjetitelji, nađu se pred satom, ima neka brojka koliko vas mora biti u jednoj skupini, mogu li doći stranci? Da, u pojedinim, recimo, gradovima kao što je Pula imamo organizirana vođena na 3 jezika. Negdje smo morali ograničiti, dakle, broj kao što je, na primjer, Šibenik, a negdje smo se uistinu pripremili za veliki broj, dakle, sugrađana kao, recimo, u Splitu, gdje uistinu moram zahvaliti također, dakle, u svim našim centrima naši koordinatori zaprimaju veliki broj prijava i stalno su na telefonu. I sve to skupa je besplatno?
Tako je. To je najvažnije od svega. Mi ovo činimo zato da bi naši sugrađani i naši gosti upoznali Hrvatsku. Lijepo. Koliko je sadržaja u kontinentalnim dijelovima Hrvatske? Dosta. Dakle, čak recimo u Zagrebu imamo, dakle, na primjer, imamo Ivanić grad, imamo Samobor, također Sisak, Čakovec, Varaždin. Ima ih toliko puno. Bojim se da ne zaboravim kojega spomenuti. Dakle, uvijek na stranicama turističkih zajednica ćete moći naći mjesto gdje se nalazi. Većinom je to, dakle, osim manjih iznimki, zapravo samo dvije, svugdje, dakle, u 12 sati. Dakle, mi stvarno na ovaj način želimo pokazati koliko su svi, ne samo turistički vodiči, već svi turistički djelatnici bitni za ugled zemlje i svijetu, a isto tako smatramo da svaki građanin može sutradan biti promotor svoje zemlje u svijetu. Apsolutno. Gospođo Šebalj, vi ste i dobili nagradu grada Karlovca za svoj doprinos, evo, na taj način što ste vodičkinja. Evo sad u minuti nam, evo, povedite nas sve skupa po Karlovcu. Kroz Karlovac. Da, ja sam dobila nagradu, odnosno medalju gradonačelnika za promociju turizma u Karlovcu. Ja sam, moram priznati, bila iznenađena u tom trenutku, jer to što ja činim za Karlovac, meni je to nešto prirodno kao građaninka Karlovca, dakle nije to ništa neobično za mene. Oni su smatrali da bi ja za to trebala dobiti medalju. Karlovac je divan. Vi kad krenete u Karlovac, vi ne znate gdje biste prije pogledali. Čitav grad je jedan veliki park. Mi to redovito promoviramo, mi kroz čitavu godinu imamo besplatne ture u Karlovcu, to radimo u suradnji s turističkom zajednicom Karlovca, s gradom Karlovcem, s turističkom zajednicom Županije, i to je ono najljepše što i danas kada je ponovno besplatno, nama je grupa puna. Mi imamo prijave i redovito nam dolaze gosti iz Zagreba, iz Rijeke, iz Varaždina, iz Splita, iz Šibenika. To je ono lijepo. A kad biste me pitali ukratko u minutu, vjerujte mi, nijedan vodič iz Karlovca, a inače u cijeloj Hrvatskoj, ne može u minutu sažeti. Naravno. Tako je, to je kad ste toliko strastveni u svom poslu, kad volite to što radite i kad želite onima koji dolaze približiti taj kraj, zato tako i razmišljate. Hoćete i vi, gospođo Rović-Prka, voditi ili ste samo vi koordinator? Ja ću biti u Splitu, svom rodnom gradu. Tamo ću biti, dakle, kao podrška, međutim, ukoliko bude potrebno, naravno, ukoliko bude veliki broj, naravno da ću se i ja priključiti razredima, jer nije baš lako koordinirati 50 gradova u isto vrijeme. Vjerujte mi, evo, do zadnjeg trena stalno smo na telefonu, rekli. Ponovimo još jednom, dakle, sutra od 12, osim u Vukovaru, iznimna slučaja, dakle, u Vukovaru. Tako, i Cres je, znači, ide danas zbog karnevala, a Vukovar je ušao u službeno obilježavanje, službeni protokol zbog obilježavanja, dakle, ne samo dana međunarodnog priznanja Hrvatske, već i mirne reintegracije. Evo, sve su informacije, rekli smo, na vašim stranicama, na stranicama turističkih zajednica diljem Hrvatske. Lijep projekt, upoznamo tako svoju je, zemlju, na taj način je samo možemo još više voljeti. A vi sutra, dragi gledatelji, u svojim gradovima ili nekim drugim gradovima koje želite otići. Ako idete u Karlovac, uzmite si ruksak da se na Dubovac možete popeti gore i tamo nešto pojesti i okrepiti se. No, u svakom slučaju uživat ćete u razgledu naše lijepe Hrvatske. Hvala vam, moje dame, na dolasku.